Osjećaš li da više nisi ista osoba? Evo 10 znakova koji to potvrđuju. 9. znak je ključan. Ako ovo ne primijetiš sada, propuštaš trenutak koji mijenja sve jedan. Emocije te više ne kontroliraju. Reagiraš smirenije i racionalnije. 2. Treba ti više vremena za sebe, tišina ti pruža jasnoću. 3. Površni razgovori te umaraju, tražiš pravu dubinu u ljudima. 4. Ciljevi ti se mijenjaju, ono što si želio više te ne ispunjava. 5. Preispituješ stare obrasce, uočavaš što ti više ne služi, prepoznaješ, zaprati. 6. Osjećaš unutarnju slobodu, manje si vezan za tuđa mišljenja. 7. Prioriteti ti se pomiču, biraš mir i smisao umjesto pritiska. 8. Osjećaš veću zahvalnost, male stvari donose veliku radost. 9. Manje se uspoređuješ s drugima, svoje putovanje živiš po svojim pravilima. 10. Osjećaš unutarnju jasnoću, znaš tko si i što želiš. Prepoznaj svoje promjene, živi po svojim pravilima. Postani verzija sebe koju zaslužuješ.